Dobrodošli u usporedivo bolji podcast bycompare.hr, prvi hrvatski 100% AI podcast. Danas zaranjamo u nešto što mnoge zna zbuniti, svijet dopunskog zdravstvenog osiguranja i te famozne B liste lijekova. Znate dobijete recept, dođete u ljekarnu i onda hop, doplata. Objasnit ćemo zašto se to događa i, još važnije, kako to možda izbjeći. Misija nam je malo razjasniti te troškove i opcije. Upravo tako. Malo ćemo proanalizirati što je točno ta B lista, kako uopće provjeriti koji su lijekovi na njoj i ono što je, ajmo reći, ključno, kako vrsta police dopunskog osiguranja utječe na onaj konačni iznos na računu u ljekarni. Odlično. Ajmo onda redom. Što je uopće ta B lista lijekova? Zvuči nekako službeno. Pa nije toliko komplicirano, ali je bitno razumjeti. B lista je, znači, popis lijekova koje HZZO, Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, pokriva samo djelomično. Djelomično? Da, znači dobiješ ih na recept, ali moraš sudjelovati u cijeni, platiti doplatu. Za razliku od A liste, gdje su lijekovi kao bez doplate, skroz pokriveni. E sad, na toj B listi često završe lijekovi koji su, recimo, skuplji ili možda neke novije terapije. Ili postoje jeftinije alternative na A listi. Primjeri koje ljudi često sreću su, recimo, neki antibiotici kao Sumamed, Klavocin, pa lijekovi za tlak, šećer, štitnjaču. Čekajte, i lijekovi za tlak ili štitnjaču mogu biti na B listi? To puno ljudi koristi. Mogu, da. Neki antidepresivi također, lijekovi za alergije, protiv bolova, pa čak i kontracepcijske pilule. Popis nije malen. Znači nije svaki recept automatski besplatan, samo zato što imamo osnovno zdravstveno. Kako onda netko može znati je li baš njegov lijek na A ili B listi? Mijenja se li to? Tako je. Nije svaki, a liste definira HZZO i one se, mogu mijenjati. Lijek koji je danas na A, sutra može prijeći na B ili obrnuto, mada rijeđe. Najsigurniji način provjere je HZZO tražilica lijekova. Imaju tražilicu na webu? Da, na njihovim službenim stranicama. Samo se upiše ime lijeka i sustav pokaže je li na A ili B listi i kolika je, ako postoji, ta doplata. Ok, jasno. Znači postoji doplata za B listu. E sad ono glavno pitanje. Mnogi misle, imam dopunsko, ja ne plaćam ništa. Je li to baš tako jednostavno? Tu dolazimo do čestog nesporazuma, nije svako dopunsko isto. Imamo zapravo, recimo, 3 glavna scenarija kad netko dođe u ljekarnu. Prvi scenario. Osoba ima samo obvezno HZZO osiguranje bez ikakvog dopunskog. Za lijek sa A liste platit će samo onu sitnu naknadu za izdavanje recepta. To je sad 1,33 eura. Ali, pazi sad, za lijek s B liste plaća i tu naknadu od 1,33 eura i još cijelu doplatu za sam lijek. Znači dvostruki trošak. Dobro, a drugi scenarij s dopunskim? Drugi scenarij, osoba ima obvezno plus dopunsko, ali ono koje ne pokriva B listu lijekova. I tu spada, što je jako važno, osnovno dopunsko koje nudi sam HZZO. Čekajte malo, HZZO dopunsko ne pokriva B listu. Ne pokriva doplatu za lijek s B liste. Pokriva onu naknadu za recept od 1,33 eura, tako da ne plaćaš. Ali samu doplatu za lijek s B liste, nju plaćaš u cijelosti. To mnoge iznenadi. Vjerujem da da. Znači, HZZO dopunsko te oslobodi samo one naknade od euro i nešto, ali ako je lijek na B listi, doplatu za njega ipak plaćam, pa čemu onda? Mislim, koja je onda treća opcija? Treća opcija, i jedina koja pokriva sve, je obvezno osiguranje plus dopunsko koje izričito uključuje pokriće B liste. Takve police nude samo privatni osiguravatelji. Samo kod njih. Aha! Znači, samo privatne polise mogu pokriti i tu doplatu za lijek s B liste. Upravo tako. I u tom slučaju, znači scenarij 3, osoba ne plaća ništa, ni naknadu za recept, ni doplatu za lijek sa A ili B liste. 0. Dobro, ovo sad stvarno razjašnjava stvari. Imate možda neki primjer s brojkama da vidimo tu razliku crno na bijelo? Naravno, brojke najbolje govore. Uzmimo baš taj Sumamed kapsule 6 x 250 mg.
Provjerili smo. Na B listi je doplata je 4,6 eura, a naknada 1,33 eura. Scenarij 1. Samo obvezno. Trošak u ljekarni je 1,33 eura plus 4,06. Ukupno 5,39 eura. Skoro 5,5 eura. Tako je. Scenarij 2. Obvezno plus HZZO dopunsko ili neko privatno bez B liste, trošak je 4,06 eura. Plaća se samo doplata za lijek. Znači, ušteta je samo 1,33 euro. Točno. I scenarij 3. Obvezno plus dopunsko od privatnika koje pokriva B listu, trošak je 0 eura. 0. Wow, od preko 5 eura do 0 eura za isti lijek. Pa to je ogromna razlika, pogotovo ako netko, ne znam, stalno pije neke lijekove s te liste. Kroničari, recimo. Ili osobe koje redovito trebaju baš te lijekove s B liste, polica s tim pokrićem se itekako može isplatiti, čak i kad uračunaš cijenu same police. Razlika u trošku može biti značajna na godišnjoj razini. I onda se postavlja pitanje kako odabrati pravu policu kod tih privatnika. Pretpostavljam da nisu sve iste, da ima razlika u uvjetima, možda neka ograničenja za tu B listu, zvuči kao da treba puno toga uspoređivati. Točno. Ponude se razlikuju. Neki imaju limite, neki nude B listu samo u skupljim paketima, neki možda imaju neke specifične uvjete. Stvarno treba dobro pogledati. I tu, naravno, platforme kao što je Compare.hr mogu biti od ogromne pomoći. Compare, da, oni uspoređuju osiguranja. Da, oni surađuju sa svim osiguravajućim kućama u Hrvatskoj. Specijalizirani su baš za usporedbu ponuda dopunskog i to uključujući te detalje oko pokrića B liste. Mogu pomoći razjasniti ta sitna slova. To je super jer tko ima vremena i živaca sve to proučavati. Olakšanje je znati da postoje alati kao Compare.hr koji to mogu kao pojednostaviti, pokažu ti razlike, pomognu naći što ti najviše paše, a može se i uštedjeti, kažu izvori, čak i do 50 eura godišnje na dopunskom. Compare je inače, koliko znam, vodeća platforma ne samo za osiguranja, nego i za usporedbu telekom paketa i kredita. Sve na jednom mjestu. Tako je. Dakle, da nekako zaokružimo. Ključno je biti svjestan da B lista postoji i da ona znači doplatu. Dobro je provjeriti jesu li lijekovi koji se često koriste na njoj, recimo preko one HZZO tražilice. I ono najvažnije je provjeriti vlastitu policu dopunskog. Pokriva li troškove te B liste ili ne? I zapamtite, ono standardno HZZO dopunsko ne pokriva. Definitivno, ovo je baš dobar podsjetnik svima nama da malo zavirimo u uvjete svoje police. Možda i pitanje za kraj, za razmišljanje. Koliko često zapravo provjerimo što točno naša polica pokriva prije nego što nas zatekne neki neplanirani trošak u ljekarni ili kod liječnika. Ako želite usporediti ponude dopunskog osiguranja koje uključuju i pokriće B liste ili možda istražiti druge usluge, svakako posjetite Compare.hr. Njihovi stručnjaci stoje na raspolaganju za sva pitanja, besplatno je i bez obveze. Hvala na slušanju.